Hvala predsjedniče. Poštovani državni tajniče, žrtva kibernetičkog napada može postati bilo tko. Vi ste spomenuli neke institucije, državne tvrtke u Hrvatskoj koje su bile žrtve takvih kibernetičkih napada. Naravno da se napadači razlikuju po svom profilu, a neki napadi mogu biti i državno sponzorirane skupine. Pa me zanima, jesu li ovi napadi koji su se dogodili u Hrvatskoj bili uzrokovani izvana od državno sponzoriranih skupina i ako jesu, imate li podatak koje države su stajale iza takvih napada? Izvolite odgovor. Zahvaljujem. Dakle, ja sam u svom uvodnom izlaganju istaknuo da je primjetno da se znatno povećava taj dio kibernetičkih napada, mislim na dio koji se odnosi na državno sponzorirane kibernetičke napade. Mi imamo podatke po godinama. Znači, rekao sam 2021. 14, 2022. 19, 2023. u tri tromjesečja, odnosno u ovih 9 mjeseci, već 29. Zanimljivo je da povećanje tih napada koincidira sa ovim ratnim događanjima koja su u tijeku. Tako da, što se tiče špekulacija koje su to države, broja napada po državama, ja naravno taj podatak nemam, ali zanimljiv je već podatak koji se veže uz sve ove međunarodne političke prilike, odnosno geopolitičke. Hvala lijepo.